U prvom redu problem je u tome što postoji neusklađeno zakone. Mi se nadamo da će zakonodavac u nekom razumnom roku to pitanje riješiti. U praksi se pojavljuju takođe druga pitanja, naime u nekim općinama uopće ne žele imenovati članove upravnih odbora iz reda nacionalnih saveta dogod ne istekne mandat postojećim članovima upravnog odbora. Ono što se postavlja kao pitanje koje je još uvijek nerješeno, to je što ukoliko jednu ustanovu nekoliko vijeća proglase institucijom od interesa svoju zajednicu. Tada naravno se pretpostavlja dogovor, ali pošto dogovora neće uvijek biti, pitanje je kako to onda razrešiti. Nekoliko je mogućnosti za to. U svakom slučaju, u krajnjoj liniji je osnivač taj koji će razrešiti koga će staviti. Naravno, postavlja pitanje po kojim kriterijima će se on služiti, da li će to biti isključivo njegovo diskrecijsko pravo ili će se nekim objektiviziranim kriterijima, da li će to biti isključivo politički kriterij, da recimo iz zajednice koja je na vlasti ili iz, ukoliko ćemo čak i stranke manjinske zajednice koje je na vlasti u konkretnoj lokalnoj samoupravi, da li će se tim principom rukovoditi ili se rukovoditi nekim drugim principima poput brojnosti manjine, jer u svakom slučaju ne možemo isto ravno stavljati manjine od nekoliko stotina ili tisuća članova sa onima koji imaju nekoliko stotina tisuća članova. A takođe i sad već dolazimo onda naravno pitanje da li će se, znači ako sam rekao na početku, voditi računa o političkim kriterijima, znači koalicija na vlasti, ili će se voditi računa o stručnim kriterijima, znači da li se imenuje osoba tek da bi se popunilo mjesto u upravnom odboru ili će se voditi računa da li je u pitanju stručna osoba, znači njegove stručne kvalifikacije, stručna sprema, iskustvo i tako dalje.